U nedjelju poslije blagdana duhova crkva slavi blagdan Presvetoga Trojstva, kojim završava uskrsno razdoblje. Kako se taj blagdan naziva u hrvatskim govorima i danas će nam reći profesorica Sanja Vulić. Sam naziv trojstvo latinskog je podrijetla. Trojstvo je zapravo prevedenica latinskoga trinitas i to se ime opet susreće u svim hrvatskim narječjima, u kajkavštini često kao trojstvo, u čakavštini često kao trojstvo, ali naravno ima i različitih drugih inačica u oba narječja. U arhaičnih šokaca je to također često trojstvo. Gradišćanski Hrvati jako štuju taj blagdan, o važnosti kojega govori i sintakva: trojstvo je tako veliki svijetac da ni trava ne rastije. Inače je na jugu često i staro ime za taj blagdan Trojica ili Trojica, Sveta Trojica. Recimo na srednjodalmatinskim i sjevernodalmatinskim otocima je dosta često, govorilo se i u gradu Senju i na Grobinšćini. Međutim, može se susresti na jugu ponegdje i kod štokavaca, recimo u Župi Dubrovačkoj Sveta Trojica, a i kod primorskih Bunjevaca, Novoštokavaca Sveta Trojica. Ovaj blagdan obilježava završetak uskrsnog razdoblja.